Poštovani gledatelji, dobra večer. Dobro večer. U stilu Milana Bandića, zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević odjenuo je uniformu čistoće i zajedno s radnicima krenuo u čišćenje grada od smeća. Prije odlaska na posao dogovorio se s radnicima koji tri dana nisu željeli odvoziti otpad s pretrpanih zagrebačkih ulica. Ok, to je to. Idemo raditi. U dobro poznatom stilu svog prethodnika, nakon dogovora s radnicima, Tomašević je odjenuo uniformu i prihvatio se posla. Rado bi da niste ovdje, da mogu... Znači, ozbiljno ste u poslu. Da mogu u miru raditi, raditi da niste ovdje. Iskusni radnici imaju riječi hvale za gradonačelnika pomagača. Kakav je gradonačelnik pomoćnik? Pa evo, odličan. Odličan je čovjek i vidi se da je iskusan u radu, da... Ha, čujte, svako ga je teško... Ako nije upućen u neki posao, početak je svaki težak. Prije nego što je sjeo u kamion, Tomašević se sastao s radnicima čistoće koji tri dana nisu odvozili otpad. Ono što je dogovoreno, i ja sam pismeno to potpisao, je da se pet onih zahtjeva radnika odmah ispuni, a da se o ostalih šest razgovara počeće od sutra, ali u idućih mjesec dana, i da se vidi kako se u što većem mogućem mjeri ti šest zahtjeva može ispuniti. Šta je prekinut, radnici su izašli vani, dogovor je da se ovih naših 11 zahtjeva, 5 zahtjeva ispuni odmah. Gradonačelnika u uniformi komentirali su i političari. Da u ovoj situaciji nije i loše da gospodin Tomašević bude malo poput svoga prethodnika. Kad vas radnici pozovu da dođete s njima u smjenu, da bi vidjeli kakvi su uvjeti rada, a posebno kada znate da se radi o grupi koja radi esencijalan posao, bez kojeg dakle ovaj grad ne može preživjeti, onda to i napravite. Zašto je obukao uniformu? Pitajte njega. Siguran sam da će na to odgovoriti. Čistio je Dubrovnik Poljanice. Ja mislim jedna komedija gdje gradonačelnik se nije snašao u toj situaciji, jer on je znao probleme koje ima Zagreb. On ih je trebao u startu polagano pripremati da ne dođe do te situacije. Svi trebamo raditi, nismo u situaciji da biramo. Trebamo raditi, trebamo podignuti standard. Ja bih mu preporučio da kad idu kante sa bio otpadom, da onda ide čistiti. Ne da čisti plastiku i ovo što je u vrećama. Na licu mjesta mogao je čuti i nezadovoljstvo uslugom čistoće. Mi smo maknuli kontejner iz vana unutra. Da. I ako tri tjedna niko ne ovo makne, onda imamo ovu situaciju. Da. Ovo je sad drugi puta. Da. Poslali smo mailove na čistoću, na gradski ured. Niko ne reagira. Radnici su na terenu. Scene poput ovih ubrzo bi trebali.